Nalazimo se pred gradskom upravom Karlovca, ponovno još jednom. Nakon što sam državnom odvjetništvu u Karlovcu na zapisnik podnio kaznenu prijavu protiv gradonačelnika Karlovca, direktorice vodovoda i kanalizacije Karlovca i odgovorne osobe GIP Pionir Ranka Predovića. Dakle, kaznenom prijavom prijavio sam ih za ugrožavanje zdravlja i sigurnosti ljudi zbog toga što tijekom godine, dana i više namjerno, smišljeno prikrivaju da voda u vodoopskrbnoj mreži vodovoda i kanalizacije grada Karlovca nije za piće. I nakon što su upozoreni da postoji nalaz Zavoda za javno zdravstvo da voda nije za piće u vodovodu Karlovac, nisu reagirali ni gradonačelnik kojeg sam osobno upozorio, niti direktorica vodovoda i kanalizacije. Dakle, nisu reagirali na način da zaštite zdravlje i sigurnost ljudi, nego su nastavili prikrivati, dali lažno priopćenje da se radi o dezinformacijama, i tad je postalo potpuno jasno da se građane i njihovo zdravlje namjerno i smišljeno dovodi u opasnost. Kao građanin, kao novinar, kao javni djelatnik mogao sam učiniti samo jedno, a to je podnijeti kaznenu prijavu protiv gradonačelnika Damira Mandića, direktorice vodovoda Katarine Malenice i odgovorne osobe GIP Pionir Ranka Predovića za ugrožavanje zdravlja ljudi, za ugrožavanje javne sigurnosti. Naravno, u kaznenoj prijavi je naveden i motiv mog istraživačkog rada, a to je istraživanje vezano za moguće zlouporabe europskih fondova u projektu aglomeracije Karlovac-Duga Resa. Evo, pred očima imate zapisnik moje kaznene prijave na Općinskom državnom odvjetništvu u Karlovcu, podnesene u 12:35 sati danas.